I pozdrav ekipa i dobrodošli u novi video. U današnjem videu ponovo igramo naše Minecraft BMK preživljavanje. I da ekipa, evo nas napokon u Minecraftu ponovo nakon dosta dugo vremena. Ako se ne varam, mislim da je negdje otprilike prošlo skoro mjesec dana od kad je bila zadnja Minecraft epizoda. Odnosno, sad nisam siguran je li bila zadnja Minecraft epizoda ili Minecraft live stream. U današnjoj Minecraft epizodi nećemo ništa konkretno raditi, već sam htio ovu epizodu onako iskoristiti kao neku informativnu epizodu da malo prođemo kroz planove, ideje koje bih htio napraviti ove godine što se tiče ovog Minecraft preživljavanja, odnosno ne bi čak rekao godine, nego nešto u skorije vrijeme što bih htio napraviti, a i nešto što bi naravno htio do kraja godine također napraviti. Tako da trenutno se nalazimo u mojoj bazi, iskreno tako mi je čudno sada biti ovdje nakon doslovno, rekao bi 3 mjeseca sam bio doslovno konstantno tamo na onom božićnom selu, nekako meni moja baza tako čudno izgleda. Ali htio bi ovdje započeti video čisto da ono postavimo neke ciljeve šta želim u skorije vrijeme napraviti u svojoj bazi. Znači, jedna od prvih stvari htio bi odgonetnuti kako ovu farmu popraviti, jer ponekad opet je nedavno se zapalila. To je baš bilo u onom jednom live streamu božićnom, tako da trebamo odgonetnuti zašto se krene paliti, jer se ne bi trebala. Da li je nešto krivo, nije krivo, moram to proučiti, ili ću jednostavno zamijeniti da nije ovdje na krovu drvo, već da bude ovaj mad ili nešto, budemo vidjeli. Onda jedna također stvar koju želim krenuti uskoro raditi je da napravim farmu životinja ovdje kod sebe u farmi. Ovdje kod sebe u farmi, da, bravo. Ovdje kod sebe u bazi, znači ovdje doslovno od samog početka kad smo krenuli ovu bazu stoje ove tu životinja, to je eto prije već skoro 2 godine. Još uvijek nisam tu u bazi ništa konkretno za njih napravio, tako da definitivno trebam nešto što se njih tiče napraviti. Nisam još konkretno siguran šta želim, kako želim, ali to je definitivno jedan od planova. To vjerojatno neće biti u ovim najbližim epizodama, ali definitivno je jedan cilj što želim ono u relativno skorijem vremenu napraviti. A ono što ćemo definitivno napraviti u stilu videa u sljedećoj epizodi najvjerojatnije je završiti ovu vilu, odnosno nećemo u jednoj epizodi završiti, već ćemo u sljedećoj epizodi postaviti barem zidove i to za ovaj prvi kat, jer ako se ne varam bit će, to jest za prizemlje, a možda i za drugi kat, zavisi koliko, to jest za prvi kat onda tehnički, zavisi koliko ću imati vremena za skupiti sve te materijale i to, ali to je definitivno eto plan da barem ono sljedeće 2-3 epizode završimo ovu vilu. Ono što ćemo definitivno u sljedećoj epizodi, znači te zidove, i ovdje ovaj podrum planiram završiti, tako da eto to će biti i to možete očekivati u sljedećoj epizodi. Bravo ja. Također jedna od onih stvari koje želimo skorije vrijeme napraviti ovdje u bazi je urediti ovu ovdje plažu. Tu plažu sam baš mislio onako srediti da baš bude kao neka ono turistička, ajmo reći, plaža, znači da budu ležaljke, suncobrani, možda napraviti 2-3 kao mala štanda koja glume kao neki ono mini bar ili tako nešto, znači to je definitivno cilj napraviti ovdje na ovom dijelu. I ono što definitivno želim započeti, znači ova naša baza je definitivno miks svega i svačega, s time sam se pomirio. Izvorno sam htio imati tematiku da nekako bude, ali mislim da će na kraju biti najjednostavnije da nastavimo ovaj mix match. U jednom periodu sam govorio da bih htio da ova tu, ajmo reći strana kak je ovo tu, da to kao bude ovaj neki moderni random stil, a ovaj tamo dio kao nešto majansko, ovo ono. I dalje će biti majansko i sve to, jedino što želim je započeti na ovim tu visokim drvećima ovdje tu. Kao sela na drveću, znači neke sitne kućice po drvetima koje su međusobno onako povezane, kao neko, ajmo reći, selo u krošnji, nešto slično kao ona moja početna tamo kuća gdje trenutno imam skladište i sve, samo će biti malo manje i malo drugačiji stil. Znači to je definitivno nešto što ja želim započeti također što se tiče moje same baze. I ono što se tiče još moje baze, ajmo reći, to je do kraja godine cilj, je da krenemo definitivno malo aktivnije raditi na ovom ogromnom drvetu koji mi je plan napraviti kao neko ogromno džunglino drvo koje ovdje tu već radim, pa isto od samog početka kako je krenuo serijal kad sam se ovdje doselio u ovu kao bazu. Znači definitivno ovo ogromno drvo želim izgraditi, znači cilj je da ovo bude drvo koje će ići skroz do ono maksimalne razine gradnje. Možda blok 2 ispod, tek toliko ono da mogu stajati možda na vrhu, ali to je eto plan. I što se tiče Majanskog sela, planiram malo krenuti ovdje u ove tu dijelove džungle, možda ne onako baš da je nekako povezano, neke random građevine onako graditi tako to, pa neke budu kao razrušene i to, ali imaju unutra nekakvu svrhu, znači recimo jedne budu kao nekakva privremena kao farma krava i tako to, to ćemo vidjeti kako ćemo, šta ćemo. Prvo bih htio započeti ta sela na krošnjama jer to je bilo izvorni plan koji sam mislio i nekako kak sam malo sve više ovako razmišljao, nekako je to definitivno nešto što bih htio napraviti. Sljedeća stvar koju bih htio raditi, ono što je definitivno plan uskoro raditi, se tiče ovog Nether Huba. Znači mislim da je vrijeme da bi bilo u redu njega završiti, znači da postavimo zidove ovdje svugdje i da malo još podignemo možda krov. Bilo je u planu da se radi i drugi kat, za sada drugi kat nećemo raditi, bit će samo ovaj tu donji dio jer mislim da nam je to za sada sasvim dovoljno. Samo kažem, trebalo bi možda još za 2 bloka ovaj strop podići da nije ovoliko klaustrofobično, nekako mi je malo onako. I uz sami taj Nether Hub ćemo također i napraviti Nether ovaj tunel urediti do farme pijeska. Znači to ćemo najvjerovatnije uskoro ja i Rampaginjo raditi u livestream formatu. Nisam još 100% siguran kada će konkretno biti livestream. Postoji mogućnost da bude u nekom periodu sljedeći tjedan, ali ja bi najvjerovatnije rekao da će biti tamo za 2 tjedna. Ali neću još ništa obećavati, pratite community tab, tamo ću definitivno staviti obavijest dan, 2 prije nego što će se održati live, tako da definitivno Nether Hub uređujemo u live streamu i vrlo vjerovatno ćemo, ne znam da li će to biti u istom tom live-u ili ćemo možda još jedan dodatni live raditi gdje ćemo raditi ovaj tunel i tunel tamo koji zapravo vodi i do end dimenzije, znači imamo i taj tunel koji također trebamo urediti, tako da možda ti tuneli budu jedan live stream, a ovaj tu hub jedan. Tako da uskoro očekujte 2 live stream epizode, znači to ćemo definitivno uskoro odraditi. Moguće da će to biti prva sljedeća stvar koju ćemo raditi zapravo što se tiče ovog serijala, znači ovaj hub urediti, a nakon toga bi možda mogla doći moja epizoda gradnje te moje vile i onda ponovo nakon te epizode ponovo live. Vidjet ćemo, to su neki onako trenutno planovi kako ja to imam razrađeno. Zatim eto nas na ovom lijepom našem sponu koji je totalno neuređen, znači trenutno jedino konkretno šta je tu su ove farme, Nether tunel, moja početna kuća tamo i ovo tu lučko skladište što sam bio napravio. Tako da definitivno cilj za ovu godinu, znači ovo je projekt koji ćemo možda malo duže raditi i koji ćemo najvjerovatnije možda raditi također kroz live stream, tako da može i Rampaginjo pripomoć. Nekako kada Rampaginjo sudjeluje nekako je jednostavnije da onda radimo live stream. Naravno bit će možda i kakvih videa gdje ćemo biti i sve to skupa, ali definitivno što se tiče spona htio bi ga izgraditi, znači da puno više građevina ovdje postavimo, možda čak i neke farme još dodatno ove automatske i tako to tu izgradimo, tako da je to sve donekle je svima dostupno, vidjet ćemo. Jest da i ja i Dankec i Rampaginjo već imamo dosta raznih farmi u svojim bazama, ali mislim da je i dalje možda fora da to napravimo i tu na sponu, vidjet ćemo. Znači definitivno želim završiti ovaj tu lučki dio, to će pa vrlo vjerojatno biti live stream nakon Nethera što završimo te live streamove, ovo dovršavanje ovih tu dokova i to će vjerojatno ove ne dokova, no kak se zovu, no luke i ovdje tu šta treba, to će vrlo vjerojatno biti onda live stream poslije i onda ćemo se detaljnije nakon toga baciti na uređivanje spona. Da, definitivno ga želim ovu godinu popuniti, želim negdje odrediti neki dio koji će biti kao centralni, da tako kažem, dio gdje će možda biti kao, ajmo reći, trg gdje ćemo svake godine, to jest svaki put kad je neki blagdan ili nekakvo slavlje ili tako to, moći ukrašavati spon i tako to. Jednostavno želim ga popuniti jer imamo ovu ogromnu nizinu u kojoj možemo graditi, tako da ako i vi imate kakve ideje šta biste željeli da ovdje napravimo i sagradimo, definitivno pišite dolje u komentare, primamo svaki prijedlog. Ovdje tu ove neke rivine i to sve treba naravno zatvoriti, malo poravnati, sve to, to ćemo sve napraviti, ali da, definitivno želim malo popuniti ovaj spon. Također ovdje negdje, ja bih rekao baš u ovom tu dijelu kad bi se spustili, ispod nas ima u pećini mjesto gdje se nalazi Slime Chunk, koji bi također iskoristili onda i napravili također slime farmu. Što se tiče slime farme, to ćemo raditi također ja i Rampaginjo uskoro vjerovatno. Ok, ovo je zanimljivo. Znači to ćemo vrlo vjerovatno uskoro ja i Rampaginjo raditi. Kada razmislim to, možda zapravo čak napravimo prvo nakon Nedera. To ćemo sad vidjeti, moram vidjeti kako će i on biti dostupan i raspoložen. A možda zapravo i napravimo u stilu vida, nije ni problem to napraviti u stilu vida, ali uglavnom na ovom tu negdje dijelu, ja mislim, ispod nas se nalazi Slime Chunk koji trebamo napraviti onda fino lijepo u farmu slajma, jer prvenstveno gospodinu Rampaginju treba dosta slime bolova, tako da najbolje onda to iskoristiti i napraviti fino lijepo jednu farmu. Ali da, velim, definitivno što se tiče do kraja godine, definitivno želim ovaj spawn da čim više uredimo, da svako od nas koji igramo, znači ja, Rampaginjo, Dankec, znači nas troje koji igramo server, da svako, jer za sad na spawnu je samo moja kuća, što mi je malo ono, volio bi da ono i Dankec napravi jednu svoju kuću, Rampaginjo isto, i onda također različite neke građevine koje mogu imati neku svrhu, možda nekakva vječnica, pošta, pa svašta nešto ćemo uglavnom napraviti. Čak sam razmišljao i villager trading hall negdje napraviti. Znači bit će svega ovdje na sponu. To je definitivno plan da ga do kraja godine sredimo i popunimo, da nije baš ovako pust. Ne trebamo ga cijelog dovršiti, a bar da otprilike onako imamo recimo ovu tu stranu kad je, kak je luka, ajmo reći ovo tu da bar malo onda popunimo i uredimo da ima neku onako života, da tako kažem, jer trenutno je dosta onako blend. Zapravo sad kad sam ovo prošao, to je zapravo sam skoro sve i postavio, ono neke planove. Recimo što se tiče moje baze, to su planovi koji ćemo uskoro raditi. Znači moja baza će se prvenstveno raditi kroz vide. Znači sve projekte skoro što radimo u mojoj bazi će biti u video formatu. A ovo što se tiče spona, nedera i tako to, to ćemo vrlo vjerovatno raditi, znači ja i Rampaginjo, u stilu live streama. Jer dok smo bili radili live streamove što se tiče božićnog sela, nekako primijetio sam više uživo radeći recimo te Minecraft live-ove. Taman možemo onako fino lijepo chill gradit, pričat s vama, vi možete davati neki odmah konkretno i feedback, i baš je ono bilo zabavno i uživo sam bio fino lijepo raditi te božićne live-ove ovu godinu, to jest pa da i ovu godinu jer je bilo i u prvom mjesecu, dakle definitivno će ove godine biti i dosta Minecraft live-ova. Kažem, čak i ja možda feeling da će biti onako kad će se raditi Minecraft, jedna epizoda će biti normalna kao video, jedna će biti u live stream formatu. Ali da, uglavnom uvijek čekirajte, pratite taj community tab jer tamo ću uvijek stavljati te obavijesti što se tiče tog live-a i svega kad ćemo raditi. Znači, vrlo, vrlo uskoro, kažem, moram još provjeriti sa Rampaginjom kako je on slobodan i kakve su njegove mogućnosti. Možda bude sljedeći tjedan live, ali nekako imam feeling da će najvjerovatnije biti onaj tjedan poslije. Ali volio bi ga čak i sljedeći tjedan napraviti, ali da. Mislim da sam sada s ovime zapravo prošao sve konkretno ovako projekte što sam htio napraviti. A, zapravo nismo prošli. Ima još jedan relativno veliki projekt koji imam u planu s Rampaginjom također napraviti. Krenuo sam ovdje prema Dankec, jer znamo Dankeca put koji moram ići, tako da zato sam krenuo prema Dankecu trenutno. Wow, ovi njegovi otoki što je on ovo napravio, ovi leteći. baš cool zapravo ovako iz daljine izgleda. Nadam se da će i on krenut. Znam da je rekao da nešto ima u planu radit ponovo u bazi, neki onako projektić. E sad šta se na kraju odlučio i šta će na kraju napraviti tokom godine, jer on dosta brzo izgubi volju, tako da ne znam šta će konkretno biti. Vidjet ćemo. Ali znam da je govorio da ima neki projekt opet u planu za radit. Moram priznat, baš mi se sviđa ovo što je tu malo krenuo. Ova vjetrenjača zapravo very nice izgleda. Vidjet ćemo šta će čovjek napraviti uskoro. Ono što meni treba je čamac, jer trebamo otići ovdje na more. E sad nisam siguran da se može ovuda konkretno proći. Mislim da se može ovuda. Uglavnom, ima još jedan, pa ja bih rekao da je to nekako uz ono moje drvo u bazi i najveći projekat koji trebam napraviti i koji želim napraviti uskoro. Znači ovo definitivno želim tamo do negdje sredine 4. mjeseca da možda i napravimo. I to je projekt koji će ono baš mi uzet vremena i ono, ja bih rekao da će ovo biti projekt koji je najveći i najzahtjevniji koji sam ja radio ikad u Minecraftu. Znači ja ne sjećam se kad sam zadnji put možda radio tako neki veliki projekt i koji će tako dugo potrajat, to jest tako dugo potrajat, koji će toliko materijala trebat, toliko posla i da, iskreno ne veselim se tome. Ali to je jedna od stvari koje ćemo uskoro morati definitivno napraviti. Wow, ove planine tu zapravo jako lijepo izgledaju. Sad sam već dobio ideju šta bi tu mogao graditi, ali dobro, dobro, ne smijemo, previše već projekata imamo. Kada barem 2-3 projekta završimo, onda mogu razmišljati o nekim drugim stvarima da gradim. Sam se nadam da se sa resetiranjem čankova lokacija toga nije promijenila. Ali mislim da je i dalje to tu. Wow, ono fakat cool izgleda. I da, evo, došli smo do toga. Znači, ovdje kao što možemo vidjeti se nalazi Ocean Monument. Odnosno, tu se nalazi jedan i negdje u blizini, ja sad ne znam je li tamo ili tamo još dalje. Uglavnom znam da su dva relativno blizu, ali fokusirat ćemo se na jedan. Ono što je cilj je napraviti Guardian farmu uskoro, jer htio bi graditi dosta stvari sa prizmarinom. Tako da definitivno velim u skorijem vremenu kad završimo definitivno ovaj projekt Nethera, da završimo taj Nether Hub, ja i Rampaginjo ćemo se lagano baciti vjerovatno na gradnju toga. Izvorno sam planirao sve solo, ali kad sam vidio šta sve trebam napraviti da napravim tu farmu, jer ima jedan jednostavan način, ali to mi se baš ne sviđa kako izgleda, nego ima jedan način kako ja želim to napraviti i jednostavno ne veselim se tome, jer bit će najgora stvar iscijedi cijeli taj templ od vode, ne samo templ nego i područje oko toga, tako da tu će biti jako, jako puno posla i velim, to je definitivno projekt na kojem ja i Rampaginjo uskoro želimo krenut radit. Čak bih rekao da ćemo to možda i prije njegovog slime farme radit. Ali da, eto, to su neki onako projekti koje bih htio da ovu godinu definitivno napravimo. Ono kad ćemo možda gledati ovaj video na kraju godine, volio bi da barem 80% stvari koje smo rekli u ovom videu da i napravimo. Prvenstveno najviše bi volio tu Guardian farmu napraviti. Ako se pitate zašto ovaj tu templ baš koristim, njega sam odlučio iskoristiti zato što je on nekako, ajmo reći, najcentralniji, odnosno baš se nalazi u sredini između svih nas, znači na sredini puta između mene, to jest ja sam tehnički najudaljeniji od toga, ali zato što je tu relativno blizu Rampaginju i relativno blizu Dankecu, zato sam odlučio napraviti, jer onaj Guardian koji ja znam da je blizu mene, on je pak relativno dosta daleko od Rampaginja i onda bi on morao dosta putovat da dođe do toga. Pa sam ja jednostavno ono rekao, fuck it, meni nije toliki problem, nije da je predaleko od mene, rađe ću ja onda ovo složiti da je njima blizu doći, mogu, znači oni mogu i ovako kroz ovaj overworld relativno brzo doći, a ja mogu vrlo lako bez problema koristiti fino lijepo Nether da se teleportiram, jer naravno postavit ćemo i Nether tunel i sve to da bude. Ovdje sad trenutno idem kad sam već relativno blizu ovdje do Rampaginja, da fino lijepo kod njega, kroz njegov portal krenemo kući, ovdje je ovaj njegov rudnik. To mi je fascinantno, to sam primijetio, svaki put kad igram s njime Minecraft, on si uvijek rudnik napravi 3 km od kuće, bogati, ko da radi nekakve nuklearne testove, a ne da majna. No dobro, wow, ovdje je, da ovaj tu kad sam radio Chunk reset ovdje kod njega je zanimljivo, zanimljivo da, tu sam malo preblizu, preblizu baze mu došao bio na ovom čošku, mislio sam da sam bio, ali dobro, nije preveliki problem. Čovjeku ne smeta, tako da ono, ako išta bar ima zanimljiv, eto projekat može raditi terraforming svoje baze. Da i on ima neki malo veći projekat. Wait, what? Opa, čovjek je počeo i tamo nešto da gradi. Opa, opa, dobro, neću još ništa čekirat. Jer ako se ne varam, to je bio nešto on spominjao da radi, ali da nije gotov. To ćemo možda napraviti jednom turu, kad čovjek završi fino lijepo. A, super, nema vagona, tako da ćemo morati PHK-a. Jedino moram čovjeku napomenuti prije nego što krenemo raditi hub da si popravi ovaj svoj tunel. Barem ovaj početni dio da pomakne, jer kao što možemo vidjeti do ova tu 3 bloka i ova tu 2 su trebala biti tunela, ne ova tu 2. Jer vidite ovdje tu je 3 bloka razmaka, ovdje je on napravio samo 1. Ali dobro. To moram jedino čovjeku prije nego što krenemo mi raditi livestream ovog uređivanja ovog. Makar tehnički njega ni ne trebam za ovaj hubni dio. Možda za skupljanje materijala ako zafali. Vidjet ćemo. Zapravo tehnički može pripomoćno. Ja mu pokažem, on samo radi, ja radim jedan zid, on drugi. Pa zapravo možemo ubrzati proces i onda odmah jedan od onih tunela također stignemo pokriti u live-u i to je mogućnost. Također jedna sad ideja koju sam se sjetio što sam htio spomenut, ali sam eto skoro zaboravio, ali sam se sjetio eto prije završetka videa na nju. Ima ovdje u bazi još jedan projekat na koji sam iskreno bio donedavno i zaboravio dok nisam se vraćao s čamcem na ovaj svoj otok iz ovog tamo smjera. Totalno sam zaboravio da sam to bio spominjao i da to uopće imam ovdje na svojem otoku. A to je da ovdje tu imamo jednu odličnu špilju koju bi mogli iskoristiti i napraviti, to sam bio spominjao tamo davnih dana kad je bio sami početak ovog serijala, kao piratsku pećinu ili ono piratski, ajmo reći, neki hideout. Kao što možemo vidjeti ovdje tu imamo finolje, o, zdravo. Ovdje tu kao što možemo vidjeti imamo ovaj kao piratski dio koji možemo napraviti. Znači imamo ovu ogromnu pećinu. Mislim baš nije ogromna, ali taman ovako ima kao neki ulaz. Taman ovaj tu dio možemo još mi malo dodatno proširiti, ja bih rekao. Ok. Lovely. Ako se ne varam ovo je čak ja mislim... Rivin koji se proteže skroz na drugi kraj. Tako da, zapravo možda i ne ide baš skroz na drugi kraj. Ali eto recimo ovaj tu dio što je ovo tu, to još možemo recimo popuniti. Znači ovdje popuniti da bude ovako i dalje pod, ako se uspijem popet, znači da ovdje bude ovo pod. A ovaj tu dio malo iskopati, proširiti, taman u ovom tu jednom dijelu možemo postaviti neki onako... Ne treba biti preveliki, neki manji brod i malo onako urediti možda da bude kao neka tajna pećina, možda imati onda neke prolaze i tako to do površine otoka i tako to gdje se kao pirati dođu sakriti i tako to. baš ima taj neki vibe ova špilja da se nešto tako napravi, tako da eto, to je isto jedan definitivni projekat koji bih htio nadodat da napravimo ovu godinu. Ako ne stignemo drvo, barem tu pećinu da napravimo. Baš bi lijepo je ono izgledala, ja mislim. Ali ekipa, s time bi ja ovu epizodu lagano priveo kraju. Nadam se da ste bili uživali u njoj. Nadam se da su vam se svidjela ideje koje ćemo raditi tijekom ove godine. Naravno, kao što sam bio rekao, vi slobodno pišite dolje u komentarima ako vi imate kakve prijedloge ili ideje šta biste željeli vidjeti da gradim ovdje kod sebe u bazi, u Netheru, na sponu, pa čak i za neke možda neke druge projekte, neku novu lokaciju da gradimo, jer ovdje nema, ovo nije neki javni, znači ovdje nas troje, četvero frendova igra, tako da kada nekom dojadi neka naša baza ili neki projekat, uvijek možemo otići na neku drugu lokaciju i fino lijepo nešto graditi novo i tako. Tako da ako imate nekakvu ideju za nekako, šta ja znam, možda drugačije selo, nekako, šta ja znam, neki dvorac ili nešto da želite vidjeti da možda gradimo ili tako to, slobodno pišite dolje u komentarima, čekirat ću, stavit ću na popis, vidjet ću šta mi se sviđa, šta ne i da li ćemo to implementirati tijekom ove godine, kako ćemo, da li ćemo to možda ko livestream, ko video i sve to. Ali definitivno želim čuti i vaše ideje, tako da ih slobodno ostavljajte dolje u komentarima. Ali uglavnom ekipa, to bi bilo to za ovaj video. Nadam se da ste bili uživali u njemu. Ako jeste, ostavite like. Ako niste, naravno uvijek možete ostaviti dislike. Komentirajte videe, šerajte videe, pretplatite se na kanal ako još uvijek niste, a uživate u kontentu koji ja i Rampaginjo radimo ovdje na BMK kanalu. To bi bilo sve od mene. Mi se vidimo u sljedećem videu, a do tada, doviđenja.